Dobar dan, dobrodošli u kviz Pobednik. Opasna borba za titulu čeka i danas dva takmičara, samo jedan izlazi kao pobednik, osvaja 20.000 dinara i nastavlja dalje sve dok zna se pobeđuje. Ukoliko i vi želite da proverite znanje i veštine, a možda i osvojite nagradu, prijavite se skeniranjem QR koda. Poziciju izazivača danas zauzima Miloš Stojaković, master pravnik, za kviz se prijavio da bude pobednik. Dinamična i komunikativna osoba, posvećen i odlučno ide ka zacrtanom cilju. Prvo završi posao, pa tek onda uživa. Miloše, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Vama je cilj samo pobeda. Da li se već vidite u ovoj drugoj stolici, stolici pobedničkoj? Pružit ću svoje najbolje, nadam se da ću biti u toj stolici. Mesto pobednika brani Petar Stanisavljević, stručno-tehnički saradnik na Filozofskom fakultetu. Danas treći put brani titulu pobednika. Petre, danas mora da bude maksimalna koncentracija jer na stolici izazivača je ozbiljan protivnik. Ozbiljan protivnik, naoštren, tako da probat ću da mu ne dozvolim da zagreje u moju stolicu. Ajde da vidimo šta nas čeka onda do samog kraja. Prvih 6 pitanja sledi nam u trilemi. Ne dajte se zavarati da je lako, jer iako svako pitanje u trilemi prate i 3 ponuđena odgovora, samo jedan je tačan. U kojoj državi se nalazi jedini evropski Disneyland? Pod A. Francuska. Pod B. Nemačka. I pod C. Velika Britanija. Vreme. Francuska. I evo prvih poena takmičarima. Šta je herpetolog? Pod A. Hemičar. Pod B. Zoolog. I pod C. Lekar. Vreme. Herpetologija je grana zoologije koja proučava gmizavce i vodozemce. Ko je napisao Petrin venac? Pod A. Borislav Mihajlović Mihiz. Pod B. Stevan Sremac. I pod C. Dragoslav Mihajlović. Vreme. Mihajlović je za ovo delo dobio Andrićevu nagradu za 1975. godinu. Po njemu je snimljen i istoimeni film. U čijoj mitologiji postoji bog Odin? Pod A. Nordijska. Pod B. Grčka. I pod C. Keltska. Vreme. Odin ili Vodan je prvi od bogova, a za starih Germana vladao je mudrošću, ratom i poezijom. Kako dobuje kiša u pesmi Visi Doli? Pod A. U ritmu muzike za ples. Pod B. U ritmu srca. I pod C. U ritmu tam-tama. Vreme. Pesma Dok dobuje kiša u ritmu tam-tama našla se na kratkom albumu Visi Doli i jedna je od najpopularnijih pesama ove grupe. Za kraj igre trilema šlag na torti, specijalno 6. pitanje. Sa čim povezujemo Maju? Pod A. Kefir. Pod B. Sir. I pod C. Kajmak. Vreme. Petre, vi ste ovdje sigurno igrali na sreću, vidim, odmahnjujete glavom, ne znate. Ne znam, ali Maja je simpatično vrlo. To je inače sirište ili Maja, služi za pravljenje sira. A i donela vam je Maja poene. Kakve su ocene dobili takmičari u trilemi? 135 poena za Petra i 45 za Miloša. Sve nedoumice otklonjene i trileme rešene. Prelazimo na uljeze. Od ponuđenih 6, jedan pojam je apsolutni višak. Moramo razumeti šta spaja petorku jer ćemo tako shvatiti zašto je 6. padobranac. Parav, Kudidijoti, Pankrti, Pekinška Patka, Urbana Gerila, Đavoli, Vreme. Grupe koje su obeležile punk muzički pravac u bivšoj Jugoslaviji, osim Đavola, koja je pop rock grupa i donela je Milošu poene. Annie Hall, Uzmi pare i beži, Hana i njene sestre, Svako kaže volim te, Ludi od ljubavi, Manhattan, Vreme. Naslovi filmova koje je režirao Woody Allen, osim filma Ludi od ljubavi koji je režirao Robert Altman. Viškovi su izbačeni iz tima, koliko su doneli poena takmičarima. Nažalost, Petru ni jedan poen, a Milošu 30. Sve ukupno do sada, 135 poena za Petra i 75 za Miloša. Padobranci rešeni, sledi na slovo na broj. Takmičari biraju karticu po sopstvenom izboru. Ispod nje se krije jedan od pojmova: država, grad, reka, planina, životinja i biljka. Po otvaranju kartice i otkrivanju simbola idu i prve smernice, a zatim, ako je potrebno, i jedna po jedna pomoć. Pobednik ima prednost u prvom zadatku. Petre, izvolite. Hvala. Molim. Petar je otvorio simbol država. Da čujemo koja je reč. Država, jedna reč, drugo slovo spreda u. Vreme. Turska. Nije Turska. Miloše? Bugarska. Nije ni Bugarska. Idemo zato na prvu pomoć. Ona nam posredno otkriva sadržaj i značenje dela ili celog rešenja. Linije, koža, atrofija. Vreme. Rumunija. Nije Rumunija. Miloše? Austrija. Tačno. Evo poena za Miloša. Država Austrija, jedna reč, drugo slovo spreda je U, četvrto od pozadi R. Linije koje nastaju usled atrofije kože su strije, što se nalazi na kraju imena ove države. Alpi prekrivaju 62% austrijske teritorije. Pre evra, valuta u Austriji bio je šiling. U drugom zadatku igre na slovo na broj karticu izvlači izazivač i prvi odgovara. Miloše, izvolite. Miloš je otvorio simbol životinja. Da čujemo prve smernice. Životinja, dve reči, četvrto slovo od pozadi V. Vreme. Miloše? Ne znate? Dobro, Petre. Mrav. Nije mrav. Dve reči su. Zanimljiv korak na putu do rešenja je upravo prva pomoć. Gorostas. Možete, izvolite. Divokoza. Nije. To sam ja mislio, dve reči su u pitanju, ali tako? Tako je. Evo, Petre. Sivi vuk. Ne. Idemo na drugu pomoć. Ona će nam otkriti poziciju još jednog slova. Može biti isto slovo, ali sa druge strane. Četvrto slovo spreda lj. Vreme. Miloše? Ne, ne mogu sjetiti. Petre? Divlji vepar. Nije divlji vepar. Trebaju nam i dva podatka da bismo došli do rešenja. To je treća pomoć. Lov, očnjaci. Vreme. Miloše? Ne znate, Petre? Divlja svinja. Pa divlja svinja, tako je. Nisam mogla da kažem ranije nije divlji vepar, nego je divlja svinja, životinja. Dve reči, četvrto slovo od pozadije V, četvrto slovo spreda Lj, gorostas, to je div, na početku je imena ove životinje. Divlja svinja je često meta lovaca, karakteristična je po izraženim očnjacima. Hajde da vidimo kako su se takmičari snašli u ovoj igri, koliko su osvojili poena do sad. Ovako, 10 za Petra, 30 poena za Miloša, a sve ukupno 145 poena za Petra i 105 za Miloša. I još dve igre i 16 zadataka za rešiti do kraja današnjeg meča. Kopča se sastoji od 6 polja, ispod svakog je određeni pojam. Procesom asocijacija od takmičara se očekuje da dođu do konačnog rješenja. Manje otvorenih polja donosi više poena. Prvo polje prvog zadatka otvara izazivač. Izvolite. Imunitet. Diplomatska diplomatija. Ne. Petre. Virus. Ne. Otvorite polje. Infekcija. Bakterija. Nije bakterija. Miloše? Bolest. Nije bolest. Otvorite polje. Potrošač. Zaraza. Nije zaraza. Petre? Vakcina. Nije ni vakcina. Otvorite polje. Drhtanje. Bolest. Nije. Miloše? Groznica. Tako je, Miloše. Evo poena za vas. Groznica je stanje nastalo usled infekcije i pada imuniteta. Prati je povišena temperatura i drhtavica. U prošlosti smo svedočili zlatnoj, a danas potrošačkoj groznici. Drugi zadatak započinje Petar. Izvolite. Slikarstvo. Umetnost. Nije. Miloše? Četkica. Nije. Otvorite polje. Dubina. Perspektiva. Bravo, Miloše. Tako je. Centralna perspektiva tačke nedogleda kao pojam vezan za perspektivu. Perspektiva u slikarstvu unosi dubinu u dvodimenzionalnoj predstavi. Sinonim za perspektivu je gledište, za uspešno kažemo i perspektivno. I ostajemo i dalje u asocijacijama. Sljedeći zadatak započinje izazivač. Izvolite, Miloše. Sneg. Belo. Nije. Zima. Tako je, Petre, zima. Nije belo, nego je zima. Zimski praznici, grudvanje zimi na snegu, zima je godišnje doba, zimska jakna i kamin palimo zimi. Pobednik će otvoriti posljednju kopču za danas. Kreator. Moda. Ne. Miloše? Otvorite polje, izvolite. Model. Pista. Nije pista, Petre. Dizajner. Nije ni dizajner, otvorite polje. Agencija. Maneken ili manekenka. Tačno. Promoteri luksuznih modnih brendova su manekenke i manekeni koje nose modele poznatih kreatora. Oni su promoteri novih kolekcija i članovi modnih agencija. Kakvo nam je stanje na tabeli, da vidimo. 50 poena za Petra, 40 za Miloša, sve ukupno do sada, 195 poena za Petra i 145 za Miloša. I poslednja prilika za popravni ispit, igra, ključni moment sa ukupno 12 pitanja. Dvanaest pitanja u ključnom momentu čeka da bude odgovoreno. Takmičar brži na tasteru prednost dobija šansu da prvi odgovori. Jedina pomoć dostupna takmičarima po jednom u toku igre je ključ, kojom se štite od negativnih poena. Obavezu da prvi odgovara u prvih 6 pitanja ima pobednik ako se izazivač ne javi. Koju religiju je osnovao Sidarta Gautama? Vreme. Petre. Budizam. Tačno, budizam je posle hrišćanstva, islama i hinduizma četvrta religija po brojnosti sledbenika, kojih je oko 360 miliona. Čija je supruga bila kraljica Natalija? Vreme. Petre. Milana Obrenović. Tačno. Od trenutka kada se udala za Milana Obrenovića i postala kraljica Srbije, život joj je postao nemirno more, a tragedije koje su dolazile jedna za drugom su se nizale. Znate li koju titulu zbog tegobnog života je imala? Jeste čuli nekada? Najtužnija evropska kraljica. Koje godine je završen prvi Balkanski rat? Vreme. Petre. 1912. Ne. Miloše. 1913. Tačno. Kako se zove bespilotna letilica sa kamerom? Vreme. Miloše. Dron. Tačno. Koji termin koristimo za filmsko ostvarenje koje zbog velike popularnosti dostiže ogromnu zaradu? Vreme. Miloše. Blockbuster. Tačno. Kako zovemo skup crta ljudskog lica koje ukazuju na karakter? Vreme. Petre. Ponašanje. Ne. Miloše. Ličnost. Ne. Fizionomija. I još 6 pitanja do kraja današnjeg takmičenja. Od sada, ako se niko dobrovoljno ne javi, obavezu da prvi odgovor ima izazivač. Koji auto je dobio junak pesme Guzonjin sin u hitu benda Zabranjeno pušenje? Vreme. Miloše. Mercedes. Nije, a Petar iskoristio opciju ključ, Porsche. Da li volite Zabranjeno pušenje? Da, ali eto. Dobro, nemački automobil, tako da bio sam blizu. Jeste, i to je tačno. Ko je preminuo nakon što je odigrao ulogu u svom komadu Umišljeni bolesnik? Vreme. Miloše? Molijer. Tačno. Koja država nema zvanični glavni grad? Vreme. Petre? Nauru. Tačno, Republika Nauru se nalazi u regionu Mikronezije. Koje države imaju više od jednog glavnog grada? Da li znate, Petre? Recimo, Južna Afrika mi je prva pala na pamet. Tako je, ima čak 3 glavna grada, a Bolivija ima 2. Ko je autor pripovetke Kanjoš Macedonović? Vreme. Mitrov-Ljubiša. Tačno. Koji termin određuje brzinu izvođenja nekog muzičkog dela? Vreme. Petre. Tempo. Tačno. U kom sportu se takmiči Teodora Injac? Vreme. Miloše? Skijanje. Nije skijanje. Petre? Streljaštvo. Nije ni streljaštvo, nego se takmiči u šahu. A ko je koga matirao u ovoj partiji, saznaćemo uskoro. Još da otkrijemo ko preuzima titulu pobednika i osvaja 20.000 dinara. 60 poena za Petra, 40 poena za Miloša u ključnom momentu i sve ukupno u celom takmičenju 255 poena za Petra i 185 poena za Miloša. Definitivno Petar nije želeo svoju stolicu da preda Milošu, što je i logično. 20.000 dinara je 20.000 dinara, ali titula pobednika. Čestitke, Petre. Hvala, Aleksandro. Vi ste rešili da ovde pustite korenje, dragi Petre. Već polako kreće klica. Boga mi, partija je bila baš gusta. Krenula već da se klima ova stolica. Svaka čast Milošu, s obzirom da mu je ovo prvo učešće, fenomenalno. Da ja uporedim svoje prvo učešće sa njegovim, nebo i zemlja. Koliko je dobar bio. Tako da nek nastavi dalje, nek se prijavljuje i prvi put ga vidim, upoznali smo se prijatnije i tako da... Petre, mi nastavljamo gde smo danas stali. Miloše, bili ste sjajni. Za prvi put, stvarno, probudili ste se za sam kraj, vama izgleda leži ova igra ključni moment. Da, jer ovo na početku je bilo onako klimavo, ali za prvi put stvarno svaka čast i samo tako nastavite. Ne odustajte. Sve najbolje. Pozdrav. Budite uz nas i u sljedećoj borbi znanja za titulu pobednika. Ostanite uz program Prve. Doviđenja.